Iako je do Uskrsa i početka udarnog dijela sezone još nešto više od mjesec dana, u Međugorju ima hodočasnika, a život se odvija sasvim uobičajeno. Iz Mostara, gdje je sjedište biskupa Ratka Perića, mediji su prenijeli saopćenje u kojem stoji da se u Međugorju Gospa nikada nije ukazala, te da je riječ o manipulaciji vidjelaca i svećenika koji su tu bili na službi. U Međugorju nezvanično kažu da nisu kompetentni da komentiraju riječi crkvenih predstavnika, ali da dešavanja unutar crkve vide kao pozitivan pomak. Znate, vidioci su ispitivani od raznih relevantnih ljudi iz oblasti medicine i svi su konstatirali da su oni psihički i fizički zdravi i da ukazanja traju. Komisija koja je bila oformljena je završila svoj rad i predano je to u Rimu. Dakle, sama činjenica da se papa odlučio da pošalje svog zastanika u Međugorje koji će nadgledati pastoralni dio, znači pastoralni rad u župi, je po meni veliki korak, odnosno veliko pozitivno svjetlo za sve žitelje, prije svega ove naše župe, a onda vjerujem i za ogromnu broj hodočasnika. Turistički radnici kažu da se izjave iz crkvenih krugova od par posljednjih godina ne odražavaju na dolazak hodočasnika u Međugorje. Dolazak Italijana prošle godine jeste bio manji za oko 5%, ali u Međugorju u narednom periodu očekuju hodočasnike iz 28 zemalja. Dolaze nam naravno najbliže evropske, nazovimo uvjetno rečeno, katoličke zemlje. Znači, od gore Irske na sjeveru, pa onda Poljska, Češka, Mađarska, Slovačka, Italija. Nema dakle bliže zemlje u evropskom okruženju odakle nam ne dolaze gosti. Ali to nije to samo, jer mi imamo, kažem, dolaske iz Novog Zelanda, Australije, Čila, Južne Koreje, Libanona, Sjeverne Amerike. Nema odakle i praktično nema. Ovo mi je prvi put u Međugorju. Moje iskustvo je veoma, veoma lijepo. Ako ljudi ne vjeruju da je Gospa ovdje, moram reći da ona zaista jeste ovdje. Veoma sam sretna što to kažem, da je ona zaista ovdje. Hiljade, milioni ljudi su počeli moliti se ovdje iz mnogih zemalja, odakle dolaze na hodočašće, i to je prvo stvarno čudo. Ali to nije fizičko čudo koje možete dodirnuti rukama. Razlog zbog kojeg dolazim ovdje je što je ovo najbliže što sam ikada bio Isusu. Upravo ovdje u crkvi Svetog Jakova. Marija nas vodi Isusu i to je moje iskustvo u Međugorju. Nekada mala ruralna zajednica, Međugorje je danas mjesto čijeg se voznog parka, na primjer, ili broja objekata u izgradnji ne bi postidjele ni neke od razvijenih zapadnih zemalja. Međutim, kažem, činjenica je da se u svjetovnom smislu, odnosno u nekakvom, ajde da to kažem, bukvalno materijalnom smislu, mnogo toga promijenilo. Tako je da činjenica da je ogromno broj ljudi našao zaposlenje ovdje, činjenica da je ogromno broj ljudi iz lokalne zajednice ovdje na drugi način živi nego je živio prije 40 godina.